Koji su uzroci visokih triglicerida? Postoje brojni uzroci visokih triglicerida, koji su potrebni masti koje se nalaze u krvotoku i pomažu u osiguravanju energije za tijelo. Visoki trigliceridi, međutim, idu ruku pod ruku s visokim kolesterolom i mogu značajno povećati rizik od srčanih bolesti i moždanog udara iz tog razloga važno je identificirati uzroke visokih triglicerida i pokušati ih zadržati u normalnim granicama kroz prehranu i vježbanje uzroci visokih triglicerida uključuju bolesti lijekove prehranu i nasljednost neke od njih se ne mogu mijenjati ali promjene načina života mogu pomoći u snižavanju kolesterola i nižim trigliceridima u isto vrijeme Hipotireoza, bolesti bubrega i dijabete su tri najčešća uzroka visokih triglicerida, pa je važno upravljati tim stanjima i uvijek slijediti upute liječnika. Lijekovi kao što su kontracepcijske pilule, beta blokatori, diuretici i steroidi, između ostalog, također uzrokuju visoke razine triglicerida. Naravno, dijeta je jedan od vodećih uzroka visokih triglicerida. A jedan od najlakše se mijenja. Prehrana bogata mastima i šećerom uzrokuje visoki kolesterol i trigliceride, pa je važno ograničiti na primjer masti, šećere, prerađenu hranu i sodu. Bolja prehrana za sprečavanje visokih triglicerida, kao i za snižavanje razine kolesterola, je dijeta sastavljena prije svega od voća, povrća i cjelovitih žitarica. Crveno meso treba izbjegavati i zamijeniti ga s piletinom ili ribom što je više moguće, osim toga, prebaciti na sireve s niskim udjelom masti i obranom mlijeko. Osim toga, vježbe mogu napraviti veliku razliku u razinama triglicerida. Kada se izgubi težina, krvni tlak, kolesterol i trigliceridi se također smanjuju, što sve smanjuje rizik od moždanog udara i bolesti srca. Aerobna tjelovježba je najbolji način za mršavljenje i poboljšanje cjelokupnog zdravlja. Brzo hodanje, trčanje, plivanje ili korištenje aerobnih strojeva u fitness centru koji su svi učinkoviti načini za dobivanje aerobnih vježbi. Osim toga, treba prestati pušiti i ograničiti unos alkohola. Visoki trigliceridi se također javljaju s godinama pa je posebno važno slijediti zdravu prehranu i program tijelovježbe tijekom cijelog života. Ako je netko zabrinut zbog razine kolesterola i triglicerida, jednostavni krvni test koji je primijenio liječnik može odrediti jesu li oni razlog za zabrinutost. Smatra se da su normalne razine triglicerida ispod 150, granična vrijednost spada između 150 i 200 dok je nešto izna 200 određeno kao visoko do opasno visoko liječnik može izmijeniti lijekove kako bi se smanjile i visoke razine triglicerida